Jedan harmonikaš koji njeguje staru školu sviranja. Dolazi iz Varvarina. Učenik je Đurice Čirkovića. 14 godina čovjek nije svirao, prodao harmoniku. Jedini je kom je korona donijela dobro. Uz podršku obitelji ponovno je kupio harmoniku i iskoristio vrijeme korone za muziku i druženje. Nakon tolike pauze u sviranju, ponovno krenuši, svirao je kao da nikada nije niti prestao. Dame i gospodo, Željko Damjanović. Uz njega će se večeras u duetu predstaviti Moma Krstić. Rođen 4. lipnja 1981. godine. Živi u Kruševcu. Vodi i šef je hit orkestra. Hit orkestar Mome Krstića. Bavi se muzikom preko 20 godina. Ima svoju školu harmonike i učio kod Slaviše Vidojevića. Pozdravite velikim pljeskom ovaj duet.